Bok, ja sam Franc Vir, idem u sedmi razred osnovne škole Rujoš. Također idem na filmsku grupu gdje smo nedavno napravili jedan odličan film koji je svoju nagradu na 10. smotri dječjeg filma. I također sam išao na radionicu Stara Sušica. Moj prvi izbor je filmska grupa gdje želim razviti više znanja o izradi scenarija i kako bolje glumiti. A drugi izbor mi je televizijska radionica. Ja znam da će mi Novigradsko proljeće pomoći razviti više znanja o filmu i također znam da ću samo jako lijepo provesti i steći puno prijatelja. Bok.